Dobro, kao, danas je 24.3.2020. Evo me, sad sam ko nov. Evo, nisam se javljao dva dana. Nakon ovog potresa sam uzeo dan pauze, pa eto. Danas bi pričao nečemu o čem sam razmišljao zadnjih par tjedana. Možda neka neočekivana tema. Prije nego što je ovo sve eskaliralo tu u Hrvatskoj, prije dva tjedna kad je ta priča o koroni postala ozbiljnija, a ne toliko zastrašujuća. Taj period prije dva, tri tjedna kad je to sve počelo kretati je bio jako dobar zapravo. Družio sam se sa ljudima više nego inače i bila je onak dobra zezancija. I dok je to sve kretalo i dok je ta priča o koroni postala malo po malo glavna tema u svim razgovorima, već sam tada skužio da me podsjeća na nešto. Na nešto me podsjeća ta energija, ta vibra u zraku. Podsjeća me na... svjetsko prvenstvo 2018. Jedna tema je bila u svim društvima, kogod sretneš, prvo se ozbiljno vrijeme priča o tome, čini se nevjerojatnim i totalno neočekivanim. Tad je bilo nevjerojatno da smo ušli u finale svjetskog prvenstva, danas je nevjerojatno zato jer imamo globalnu pandemiju. Glavna stvar je to zajedništvo. Taj osjećaj da imamo nekakav zajedničkog neprijatelja, zajednički cilj. I ne znam, samo mi je zanimljivo da su te dva naizgled totalno oprečna scenarija, barem meni u glavi, vrlo slična. Sad, zanima me kaj ćete vi reći, kaj vi mislite o tome, o toj paraleli. Ali čak sad, kad je tu kod nas to postalo puno ozbiljnija stvar, prije dva tjedna nije to bilo toliko ozbiljno. To nešto bruji, prvo negdje daleko u svijetu, sad pored nas. Pa hoće li doći, neće li doći. Puno je bila blaža ta atmosfera. Još uvijek me podsjeća na to. Nije, ta atmosfera me bili vani, zajebavali se i bili nabrijani, bili svi skupa na istom mjestu i bila je ludnica i... I svi smo podemonili na najbolji mogući način. A danas smo svi zatvoreni u svojim kućama i niko previše ne slavi. Ali svi imamo isti cilj i svi želimo istu stvar. I kad sve ovo prođe, osjećat ćemo se kao da smo svi zajedno nešto pobjedili. Ta 2018. to je bilo ludnica. To je bio takav... To je bilo, ko zna, možda ćemo jednog dana gledati na ovo, jebote, to je bilo ono, ne svima očito. Ali možda je većini ona kao, aha, prošlo je i bilo je nešto posebno u tome. Ne znam, možda sad brijem i možda je to samo puka nada. Suha mi je koža, treba bi početi se mazati nekim kremama, ali dobro. Bolje. I u sve to, to svjetsko je isto kao korona bila globalna tema. Ne znam, uglavnom dobro, dosta o tome.